u općini Klis, adventski sajam. Kako su uopće došli na ideju organizirati ovako nešto i što sve možemo naći na sajmu? Ideja u onima koji su potaknuli sve ovo živi odavno. A nećete vjerovat, od same ideje koja je plasirana javno pa do realizacije samo 15 dana. Znači, u tih 15 dana na graničnom rubu sredstava, novca dakako, jer je kraj godine, i vremena, naravno, 15 dana, evo, mi smo uspjeli okupiti ljude od djece predškolskog uzrasta, pučkoškolaca, težaka, akademskih građana, braniteljskih zadruga, ljudi koji se bave izradom rukotvorina i tako dalje, sve ovo budi tu novu nadu, nove oblike pogleda na život i nada sve turizam. Turizam kao posebno poglavlje kojega smo mi desetljećima unatrag doživljavali kao klasiku. Sunce i more, plaža, apartman. To više ne pali kod današnjih elitnih svjetskih gostiju, igra nešto drugo. Mislimo da su to u prvom redu, evo, ekološki proizvodi zdrave hrane. Zapadni gost zna cijeniti svoje zdravlje, zna da je preventiva najbolja bilo kakvom liječenju, život bez stresa, život sa zdravom hranom, čega mi imamo u izobilju. Drago mi je da su ovi ljudi tu sačuvali, drago mi je da djecu tome educiramo i mislim da kad ovome svemu dublje razmislimo, da ovo ima doista jedan multimedijalan, interaktivan značaj za koji bi nam trebala vjerojatno cijela jedna emisija. Ono što će gledatelje zanimati, od koje do koje ure sajam otvoren i koliko dana? Sajam je, evo, danas otvorenju ćemo svjedočiti za koji trenutak, a nećemo ograničavati, nego ćemo prepustiti spontanosti. Dok kad završi, nije uopće bitno, svi sudionici će biti tu. Nažalost, moram samo kazati to da smo u ovoj prilici lišeni zabavnog dijela programa. Bilo je 20 točaka, no nažalost prije 2 dana umro je kliški općinski vijećnik, mlad čovjek Ante Kovač, 33. godine života, i u znak pijeteta prema njemu smo morali taj dio izbaciti iz programa. No međutim, namjeravamo već na proljeće, o vremenu Uskrsa, raditi nešto slično, tada će biti lijepo vrijeme i tada sve ovo što vidimo ovdje u ovom prostoru ove dvorane Doma kulture ćemo još dodatno ukrasiti van sa živim vatrama i cijelom pripovjetkom iz povijesti koja jednostavno budi taj jedan turistički poticaj. Čuli smo gospodina Mihovilovića, rekao je da su turisti sve zahtjevniji, da više turizam nije samo sunce, more i razgledavanje zidila ove prekrasne kliške tvrđave. Koliko ovaj sajam potpomaže i kako vi vidite što bi se još moglo napraviti za razvoj turizma? Pa doista ovaj sajam potpomaže proširenju turističke ponude općine Klis. Turisti postaju doista zahtjevniji i novi proizvod kojim mi prikazujemo u stvari našu baštinu, naše nasljeđe, kako smo nekad živjeli, i turisti vole ovaj način prikazivanja turističke ponude. Osim ovoga turističkog proizvoda, ovaj sajam doprinosi i tome da se otvore nova poljoprivredna gospodarstva, i ako se otvori jedno novi OPG, ovo će doista biti pun pogodak. Općina Klis pružila je velikodušno svoju ruku i potpomogla ovaj sajam i zato smo ovdje i zato nam je ovako lipo. Da, tako je. Općina je uvijek i do sada pomagala ovakve manifestacije, a sada će i u buduće još više koliko bude mogla svojim sredstvima, ljudskim i novčanim. Ovim putem se zahvalio organizacijskom odboru koji je zaista u ovakvom kratkom vremenu organizirao ovaj sajam. Mislim da se nalazi u nekom od velikih gradova, ne bi se niko posramio. Kao što se može vidjeti, Klis stvarno ima što ponuditi. Stvarno ima što ponuditi, ako su mi rekli organizatori, trenutno se tu nalazi oko 50 štandova, a rekli su da je bilo preko 100 zahtjeva da bi ljudi postali štandovi. Rekli su da će dogodine tražiti neku puno veću lokaciju, a možda čak i tvrđavu Klis. Vidimo na ovom sajmu raznih delicija. Ajmo mi našim gledateljima reći šta se to nekad i šta se to sada jede u Klisu.
Čujte, uvijek se jela zdrava hrana, mi smo na zraku, imamo domaće, mislim, sve svoje proizvode, veliko polje, ko hoće radi, može se zdravo hraniti. A da vam predstavim ujenak, to je naš najstariji, mogli bi reći, kolač, a jedna vrst hrane. To se napravi tijesto, razvaja se donji dio, zelje se ubere u svom vrtu, opere se, očisti i nasitno se isjecka. Začini se pravi maslinovim uljem, dakako našim, položi se zelje, drugi dio tijesta, krajevi se dobro zavrnu, to se stavi peć, pogotovo na komin. Kad se ispeče, izvadi se vanka, očisti se od luga, namaže se domaćim medom. Pospe se bajame, orase i suvice koje smo prethodno izrezali na male kockice. To je naš domaći kliški ujenak. A ovaj štand je napravljen od najmanjih ruku od vaših dječjeg vrtića. Šta su te djece izradile i u koju svrhu? Evo, djeca naša i cijeli naš vrtić je cijelu ovu godinu u projektu Vjerujem u Anđele i sve što radimo ove godine radimo vezano za anđele. Pa evo, tako smo i naš bor okitili anđelima koji su dječica pomagale, naravno uz pomoć moje kolegice Gorane Inštuk, i to ćemo prodavati po nekim simboličnim cijenama, a počastit ćemo se sa svim novcem koje dobijemo, to će nam biti prilog za naš vrtić. Jeste vas dvoje radili ove male anđele? Da. Je li bilo teško? Da. A ja sam čula da vi znate nekakvu molitvu anđelima, ali ja mogu to malo čuti? Da. Anđele čuvaru mili, svojom snagom me zakrili, prema Božjem obećanju, čuvaj mene noću danju. Osobito pak me brani, da mi dušu grijeh ne rani. A kad s ovog svijeta pođem, sretno da u nebo dođem. Da se ovdje s tobom uvijek mogu klanjati tebi, dragom Bogu. Ovdje na vašem štandu imamo jednu humanitarnu akciju. O kakvoj akciji je riječ? Riječ je o akciji Uredimo dom desetočlane obitelji ZOKO u organizaciji Zajednice žena Katarina Zrinski iz Klisač. Ja sam ja predsjednica i Crvenog križa grada Solina. Ovim putem zahvaljujem gospodinu Željku Grubišiću koji mi je dosta izašao u susret i našim vijećnicima. Radi se o jednoj obitelji koja ima 8 djece s područja općine Klis iz mjesta Dugobabe. To je jedna jako vrijedna i uredna obitelj, ali zbog nekih okolnosti, zbog prometne nesreće, otac je ostao bez vida i ne može više privređivati za obitelj kao što je prije privređivao, i zato smo pokrenuli ovu akciju koja će biti obilježena jednim humanitarnim koncertom koji će se održati 19.12. u dvorani Doma kulture, ovo je ovdje dvorani, u 18 sati, i pozivam sve gledatelje da se odazovu ovom koncertu, da kupe kartu. Karte su na prodaju u našim kafićima na Klismegdanu i u Varošu i ovdje na ovom adventskom sajmu, a bit će u prodaji i na sami dan koncerta. Osim što ste lovac, što imate ovdje prekrasan štand, vi ste sudjelovali aktivno u organizaciji i doprinijeli da se ovo ovako super izgleda. Pa evo, od prvog dana smo, ali to je kratko vrijeme, možda prije 15 dana, smo se našli i odlučili organizirati ovaj sajam. I u početku, samom početku od organizacije, ljudi nam nisu vjerovali da ćemo to uspjeti napraviti za 15 dana, bili smo skeptični, međutim mi smo krenuli, rekli smo moramo to organizirati, nećemo se osramotiti, neka to bude, i 24 ure praktički mi smo bili, sastajali smo se svaki dan, najveći smo imali sastanak u 9 sati do pola noći svaki dan, i onda smo dogovarali se šta smo odradili taj dan, šta trebamo sljedeći, koje zadatke će ko preuzeti, i tražili smo normalno potporu turističke zajednice, općine Klisice, kad su oni dali nam potporu, prihvatili, onda smo nas 5-6 uhvatili se da to privedemo kraju. Evo, ko što vidite, mislim da se nemamo čega sramiti. A ono što sam primijetila je po reakcijama ljudi koji ovdje i izlažu i kupuju, a to je da možda ovo je prvi, ali definitivno nije zadnji sajam. Pa ja se nadam, dobro ste to primijetili, dobijemo pohvale sa svih strana, sad mi nećemo stati jer ovo nije
kažem vam, ovo prvi put je, ali sigurno nije, neće ostati prvi put i mislim da će postati tradicija, da će sigurno do godine u ovo vrijeme biti taj božićni sajam, ali mislimo i preko godine možda za Uskrs već pripremiti jedan drugačiji tip sajma koji će biti vani, jer će biti bolje vrijeme na otvorenom ili kad bude uskočka bitka. Uglavnom, radit ćemo cijelu godinu na tome jer smo vidjeli da imamo veliki odaziv.